da dopuni dnevni red sa točkom raspisivanje referenduma temeljem inicijative 67 je previše. 3 mjeseca i 3 dana je prošlo od kako smo bili ovdje, kako smo predali gotovo 750 tisuća potpisa. Osim informacije od Ministarstva uprave da ima dovoljan broj potpisa, nikakve druge formalne informacije nismo dobili ni od Hrvatske vlade, ni od Hrvatskog sabora o daljnjim postupcima vezani uz našu inicijativu. Nemamo apsolutno ni potrebe, ni volje čekati. Smatramo da ova zgrada Hrvatskog sabora je tehnička zgrada koja treba donijeti očito samo tehničku odluku kada će biti referendum, međutim u onoj zgradi preko se kroji i vrijeme i tajming i sve ostalo. I zato bi danas ovdje, prije svega, osim zahtjeva prema Hrvatskom saboru, željeli bi poručiti predsjedniku vlade gospodinu Andreju Plenkoviću da ova naša inicijativa, ovo naše prikupljanje potpisa, ovi naši prikupljeni potpisi nisu bili iz političkih interesa, nisu bili nikakvo politikanstvo, ovo je isključivo bila naša želja da hrvatskim građanima, budućim umirovljenicima u nekoj budućnosti bude bolje.